Bok svima, ja sam Lana Ljubova, imam 10 godina i ja sam četvrti Modusov plesač tjedna. Osim plesa volim spavati i jesti. Meni se sviđa u Modusu to što ima puno pedagoga koji me mogu naučiti svakakve korake i pokrete. Najdraža koreografija mi je Open Your Heart and Soul, Modern, jer jednostavno sam uživala u tome. Volim zato što mogu ljudima pokazati putem pokreta svoje osjećaje. U budućnosti se vidim kao dobrog plesača i pedagoga, zato što mogu učiti drugu djecu ono što sam ja naučila. Mene inspiriraju pjesme, zato što me podsjećaju na ples i uzor su mi drugi plesači koji me mogu ispraviti ako nešto napravim pogrešno.